Samo još jedan detalj, imali smo jutro jedan sastanak kojeg sinoć biti nismo mogli kad ni najaviti u onom formatu onih pregovarača iz EPP-a, socijalista i liberala, dakle Sanchez, Costa, Rutte, Michel, Karinč i ja, plus Ursula von der Leyen, Macron i Merkel, koje je bilo jutros, da zajednički pokušamo vidjeti kako da se postigne politički dogovor o dovršetku formiranja ove komisije. Gdje nam treba jedna suradnja i zajedništvo sve tri grupe koje čine, možemo slobodno reći, tu jednu široku većinu u Europskom parlamentu. I to je bilo, mislim, vrlo korisno. Marko će vam reći više. Vidimo se. Hvala.